I ponovno smo zajedno. Krvavo jutro na Kordunu. Nešto prije 8 sati policija pronašla dva mrtva tijela u obiteljskoj kući. Naknadno je utvrđeno kako je riječ o bračnom paru. Svi tragovi za sada upućuju na to da je muškarac ubio suprugu, a potom presudio i sebi. Zamjenik županijskog državnog odvjetnika potvrdio je kako je muškarac već prijavljivan zbog prijetnje i nasilja u obitelji. Također doznajemo kako je imao zabranu prilaska svojoj obitelji. Više detalja o ovom šokantnom slučaju zna naš Domagoj Mikić. Je li poznat motiv zločina i za što je sve prijavljivan ovaj muškarac? Na početku treba reći kako je pravo pitanje što je ovaj muškarac uopće radio na slobodi. Još u veljači ove godine policija ga je prijavila za više kaznenih djela zbog nasilja u obitelji, zbog prijetnji. Treba dodati kako tijekom pretrage njegovog doma policija ga je zatekla u vidno alkoholiziranom stanju. Naravno, pronađeno mu je oružje za koje pogađate nije imao potrebne dozvole. No to nije bilo sve dovoljno da pravosudna tijela odluče za njega tražiti recimo istražni zatvor. Oni su smatrali kako je dovoljno tražiti tek određivanje određenih zabrana tipa zabrana prilaska i zabrana uspostave bilo kakvog kontakta s obitelji. Sa mnom je profesorica Buljan Flander. Evo profesorice, svjedoci smo konstantne te neke šprance gdje žena prijavi nasilje nad sobom i nad svojom djecom, no institucije kao da ostaju gluhe na te vapaje za pomoć. Pa ovo je nažalost još jedan pokazatelj da mjere koje se daju prema nasilnicima nisu dovoljno učinkovite. Mjera zabrane približavanja kao i puno puta do sad je pokazala da nije zaštitila žrtvu. I uvijek kad imamo nasilje u pitanju moramo uzeti u obzir da netko tko krši moralne, etičke, pravne norme i nasilanje prema slabijima, naravno da će onda prekršiti i zakonsku zabranu približavanja žrtvi. Ali dobro, ja sve moram pitati, meni nije jasno. Sud u 4 mjeseca nije uspio donijeti nepravomoćnu presudu. Pa ovdje nije riječ o nekom gospodarskom kriminalu gdje treba raspetljavati tone i tone papira. Gdje ovdje zapinje? Pa evo ja koja radim više od 30 ljeća sa žrtvama nasilja, moram reći da zaista ti procesi predugo traju, žrtve se ne osjećaju zaštićene i puno puta sam vidjela da nasilnici koriste razne rupe u zakonu, razne neke proceduralne greške ili ne greške kako bi oduživali postupak. A za to vrijeme žrtve ne samo da se osjećaju nezaštićene, nego se osjećaju da im niko ne vjeruje. Dobro, a kako onda država da to sve ubrza? Pa ja nisam pravnica, ali kao netko ko radi sa žrtvama, ja zaista ne vidim razloga da se to ne požuri, jer kad vidimo koje su posljedice nasilja u obitelji prema djeci, prema ženama, prema članovima obitelji, mislim da bismo puno uštedjeli i vremena i truda kasnije rada sa žrtvama, kad bismo na vrijeme sankcionirali počinitelje i na vrijeme zaštitili žrtve. Kakve posljedice, evo konkretno u ovom slučaju, mogu imati djeca i kako njih rehabilitirati uopće? Pa ja ne bi govorila o konkretnoj djeci, ali nažalost imam puno iskustva s djecom kojima se ovakve stvari dogodile. Ovo je najintenzivnija trauma koju djeca mogu doživjeti. Djeca kad izgube roditelja u dječjoj dobi, to je za njih užasan gubitak i užasna trauma jer su izgubili figuru privrženosti. Kad izgube oba dva roditelja, izgubili su dvije figure privrženosti. Još ako izgube roditelja na jedan zastrašujući događaj, to im jako ometa i proces tugovanja. U svakom slučaju, u ovakvim situacijama djeca imaju i intenzivan strah i mogu imati smetnje spavanja, mogu imati smetnje ishrane, mogu imati razne smetnje u smislu poremećaja ponašanja. Kako to onda rehabilitira takvu djecu? Pa najvažnije je u početku da djeca imaju podršku okoline, zatim da naravno im se treba pružiti stručna pomoć, ali je jako, jako važno da ovu djecu u ovakvim situacijama ne obilježavamo. Meni se dopalo kako vi izvještavate, jer niste ništa rekli što bi otkrilo identitet djece, što bi prekršilo pravo djece na privatnost i ja zaista mislim da je to zaista jako, jako važno. I za kraj, Hrvatska bilježi porast kaznenih djela nasilja u obitelji. Kako mi društvo postajemo?
Pa evo, nakon ovoliko godina rada sa žrtvama opet mogu reći da mi se čini da postajemo društvo koje je sve više i više tolerantno na nasilje. Od male dobi smo tolerantni na nasilje prema djeci, tolerantni smo na međuvršnjačko nasilje, kasnije na partnersko nasilje i onda se pitamo otkud se događa ovoliko nasilje u obitelji. Mislim da je krajnji čas da zaista shvatimo da smo apsolutno svi odgovorni zaštititi one koji su najslabiji, počevši od djece i svih žrtava u obitelji, i da ne okrećemo glavu od toga i da reagiramo na najmanji oblik nasilja, da prepoznamo indikatore nasilja. Ako netko kaže ubit ću te, pa shvatimo to ozbiljno, reagirajmo na vrijeme. Hvala puno na gostovanju u Dnevniku Nove TV. Evo, nadajmo se da su i čelni ljudi u hrvatskim institucijama čuli apele profesorice Buljan-Flander.